I lijep pozdrav svima na znanstvenom klipu, a danas kao što vidite iz naslova govorimo o 5 stvari ili 5 razloga zbog kojih je bolje živjeti na moru nego na nekom brdsko-planinskom području. Vidimo se nakon intera. Prvi, po meni možda najčudniji razlog zbog koga je bolje živjeti na moru je zbog toga što jednostavno nije oprašeno. Samim tim kada sam se susreo sa tom činjenicom, prvo sam bio fasciniran, zatim iznenađen zbog toga da jednostavno od kada sam došao ovdje već nakon više od mjesec dana, auto je dalje čisto, iako je međuvremenu nekoliko puta padala kiša, puhala bura i sve ostale neke stvari se dešavale tu, međutim i dalje je auto uvijek čisto i onako kako sam ga gotovo dovukao, odnosno kada sam ga oprao prije nego što sam krenuo prema moru. I to je jedan od jako dobrih razloga zbog koji je bolje živjeti na moru nego na nekim brdsko-planinskim područjima gdje u većini slučajeva 2-3 dana vam može biti auto čisto i već nakon određenog tog perioda morate ga ponovo prati, a pogotovo ako u međuvremenu padne kiša. Onda nastaje problem i nastaje prljavština na automobilu, bez obzira kakve boji vaš auto bio. Ta prašna se prvenstveno primijeti na našim vjetrobranskim staklima i onda nam počinje smetati. Drugi razlog je zapravo ako ste veliki ljubitelj ljeta, onda ćete zapravo razumjeti drugi razlog, a taj da imate mnogo više sunčanih dana na moru nego na nekom drugom prostoru, odnosno tom brdsko-planinskom. I zbog toga što imate više sunčanih dana, onda automatski možete iskoristiti bolje vrijeme da iskoristite sunčane dane i izlete možete praviti neovisno od toga kako će vam vrijeme biti, jer u gotovo 90% slučajeva će biti neko fino vrijeme i ugodnih temperatura, a ti 10% spada u one baš loša vremena kada puše bura, kada pada kiša, što je vrlo rijetko u vrijeme ljeta. Zbog toga je bolje i lakše živjeti na moru jer jednostavno ne moramo se brinuti o tome nego kada odlučimo da negdje idemo, da napravimo neki izlet, da nešto da se jednostavno okupamo. To je vrlo jednostavno i zbog toga je bolje biti na moru. Treći razlog, naravno kao i svima vama, je možda jedan od najbitnijih, to je da se jednostavno možete okupati kada hoćete. Znamo svi kao da smo bili u situaciji kada moramo odvojiti vrijeme, odnosno doći na godišnji odmor, na dnevni odmor, nije ni bitno, da bismo se okupali. Jednostavno kada živite tu, vi se možete kupati u svakog dioba dana i u bilo koji dan. I onda što vam tu predstavlja prednost je ta da zapravo možete birati kada ćete se kupati, da li će to biti rano ujutro, da li će to biti poslije podne, da li će to biti možda kada je najjače sunce, sve zavisi od toga šta više volite. Međutim, nećete biti primorani da taj određeni vremenski period koji ste odvojili za taj godišnji dnevni odmor, nije ni bitno, morate maksimalno iskoristiti za sunčanje i kupanje, nego jednostavno u svakoj prilici, odnosno u svako slobodno vrijeme možete iskoristiti zapravo da se kupate i nećete mariti sa tim koliko ćete zapravo biti na plaži, da li ćete iskoristiti sve to vrijeme i zbog toga je bolje biti na moru nego na brdsko-planinskom prostoru. Četvrta stvar koja je bolja života na moru u odnosu na ta brdsko-planinski prostor je taj što jednostavno sve biljke, odnosno većina biljaka bolje uspijeva u tim mediteranskim krajima, odnosno u tim toplim krajima. Tu prvenstveno mislim na cvijeće gdje sam primijetio da mnogo nekog cvijeća ima koje cvjeta skoro po mjesec dana pa čak i više i jednostavno u svaku doba godine skoro pa da imate neku vrstu cvijeća i vaše dvorište uvijek može izgledati lijepo. Ja sam primijetio dosta ti nekih dvorišta koji imaju tu neizmjenično cvijeće gdje se smjenjuje jedno sa drugim i gdje na primjer određena vrsta cvijeća traje zapravo jako dugo i jako dugo lijepo cvjeta i jako dugo lijepo izgleda, dok na primjer u tim brdsko-planinskim prostorima vrlo rijetko ili gotovo nemoguće uzgojiti takav tip cvijeća. Samim tim kad sam rekao sve biljke, tu mislim čak i na voće i povrće gdje većin slučajeva će mnogo lakše uspjeti sve vam voće koje i povrće koje posadite ovdje nego tamo zbog toga što ne osjetite mnogo toga, ne osjetite mnogo od suncu. Sve ostalo što vam je potrebno je da zaljevate i da ima adekvatnu količinu vode i samim tim će uspjeti to što ste posadili ili što želite da vam uspije. I peti razlog, možda najljepši razlog po meni je taj što imate jako toplu noć. Iako možda u nekim drugim slučajima možda to i nije prednost, međutim ako želite da se družite sa prijateljima, ako želite da uživate u tim ljetnim danima, odnosno u tim kratkim ljetnim noćima ili u tim toplim ljetnim noćima sa društvom, jednostavno možete sjediti bilo gdje vani i neće vam predstavljati problem temperatura i osjećati se jako ugodno. A o nekim drugim problemima ću naravno govoriti u nekom sljedećih klipova, a to je zapravo koji je 5 loših stvari života na moru.
Vama hvala na gledanju, pretplatite se na kanal, kliknite na like pa se vidimo neki dan. Ekipa.